sam Ajna Karč, učenik generacije druge gimnazije. Ovakva nagrada mnogo meni znači i smatram da će biti odlična motivacija i daljim generacijama da se potrude upravo da postignu odlične uspjehe u svom školovanju. Planiram upisati Politehnički fakultet ovdje, a poslije toga master negdje vani. Žao mi je što mnogi odlaze iz naše države, međutim smatram da imamo mnogo bolje prilike negdje vani i nadam se da će se taj položaj promijeniti pa da će i moje mišljenje se promijeniti također. Ja sam Amra Munović, završila sam medicinsku školu, dakle evo danas ćemo dobiti tu nagradu. Prvo, zahvaljujem se gradonačelniku i svima na ovoj ukazanoj nagradi, dakle svaki trud se isplati. Što se tiče odlaska mladih, ja smatram da mi trebamo ostati ovdje jer smo mi nada ove države i ja ću, ako budem da nastavim studij dalje, studirat ću u Sarajevu, najvjerojatnije da ću pisati farmaciju, dakle da nastavim ovaj svoj put medicini, da kažemo. Tako da zaista zahvaljujem se svima i na ovoj nagradi i na tom trudu koji su vidjeli od nas, pogotovo mi smo mladi i vidjeli su u nama neku perspektivu, tako da se zahvaljujem. Ovo je budućnost grada Zenice i budućnost Bosne i Hercegovine. To je 133 najbolja učenika iz 10 srednjih škola u gradu Zenici. To je naša budućnost, svjetla, i trebamo na svaki način tim ljudima omogućiti. Neki će vjerovatno nastaviti fakultet, neki neće. Grad za one koji neće će obezbijediti odmah pripravnički da mogu odraditi i druge sve pogodnosti koje može grad daće tim ljudima. Ponavljam, to je budućnost i grada i Bosne i Hercegovine i ti ljudi trebaju ostati u ovoj državi da ovdje razvije ovu državu. Kažemo da smo zaista sretni što ste vi, naša mladost, najbolji, nekoliko godina prezentovali ovdje, nadamo se da ćete nastaviti tako i dalje. Hvala vam još jednom, pozdravljam, želim vam uspjeh u vašim danima.